Posredstvom Turske agencije za saradnju i koordinaciju te uz financijsku podršku općine iz Turski u Goraždu je izgrađen Islamski centar. U izgradnji je uloženo 2 miliona maraka. Otvaranju ovog centra prisustvovao je veliki broj vjernika iz cijele Bosne i Hercegovine, kao i gostiju iz Turske. Islamski centar Sultan Mehmed Fatih izgrađen je u haremu Kajserija džamije, po mnogima jedne od najljepših džamija na području BiH. Izgradnju centra posredstvom Turske agencije TİKA financirale su turske općine Keçiören i Şahin Bey. Posredstvom TİKE izvršili ovo ulaganje i u vrijednosti od skoro €1.000.000 realizirali ovaj projekat kulturnog centra za koji se nadamo da će biti od velike koristi kako u obrazovnom, tako i u kulturnom smislu na ovom području. I duboko vjerujemo da su učvršćeni temelji jednog novog obrazovnog kulturnog perioda na ovom području i duboko vjerujem da će ovaj objekat biti u potpunosti u funkciji i od koristi građanima Goražda. Islamski centar poklon je bratskoj općini Goražde, istakli su gosti iz Turske i odali priznanje načelniku općine Goražde Muhamedu Ramoviću i dosadašnjem muftiji goraždanskom Hamedu Efendiji Efendiću kao najzaslužnijima za realizaciju projekta izgradnje Islamskog centra. Općina je u svemu stajala na raspolaganju i financijski oko uređenja infrastrukture i dozvole dali u najkraćem roku i danas je veliki mubarek za Goražde, za sve građane ove regije, a naravno naši projekti sa Turskom se nastavljaju. Posebno sam danas sretan što na kraju mog mandata i odlaska iz Goražda je ovo najljepši ispraćaj koji je mogao da bude, dakle završetak centra i džamije, završetak čitavog kompleksa kao jedne moje krune rada za ovih 20 godina kao muftija u Goraždu. Ocjena je mnogih kako Islamski centar u Goraždu vrijedna zadužbina turskih prijatelja koja će još više osnažiti prijateljske veze BiH i Turske.